Željko i Andrej. Ista dijagnoza, dvije različite priče. Od 2000. godine Željku je dijagnosticirana multipla skleroza i to progresivni oblik ove bolesti. Osim liječenja kortikosteroidima koji trenutno smanjuju upalu, ali ne utječu na smanjenje progresije bolesti, do sada nije primao nikakav lijek. No na sreću od studenoga prošle godine i uvođenja novih smjernica te pronalaska lijeka za tu vrstu MS-a, Željko je od veljače konačno na terapiji. Nije bilo lijeka za taj oblik, nije bilo nikakvog načina osim onog klasičnog kortikosteroidima kad je pogoršanje nekako malo veće i naravno trebalo je zadovoljiti nekakve, evo u 11. mjesecu su ukinuti ti kriteriji, ušao sam u tu mogućnost da dobijem, otišao sam na magnet, vidjelo se da imam nekih novih lezija, to je jedan od preduvjeta, drugi preduvjet je bilo i DSS da bude 4 ili do 5 i to smo zadovoljili tako da je uspio sam dobiti taj novi lijek za primarno progresivnu multiplu sklerozu. Andrej je novo oboljeli. S dijagnozom multiple skleroze susreo se u kolovozu prošle godine. Osjetio sam neke simptome i nakon jedno 3 godine sam se odlučio da odem kod doktora kad se to malo pogoršalo. I u 13 dana sam bio u bolnici da se to sve na pretragama raznoraznim i onda su mi rekli šta je. Ovo nije mi bilo ni u peti da je multipla, tako da bi ja preporučio svima ako osjete neke čudne simptome ili bilo šta da na vrijeme da odu dok se ne pogorša malo stanje. Pa ništa, pomirio sam se s tim odmah i u glavi treba to sve nekako posložiti. Kriteriji su promijenjeni i on sada ostvaruje pravo liječenja bez, kako je to bilo prije, 2 liječena relapsa u 2 godine. 22.11. su oni odobrili taj lijek i ja sam imao sreće ili nesreće da su mi ga odmah, ispunjavao sam sve uvjete i odobrili su mi taj lijek i već u 2. mjesecu sam primio prvu dozu, onda ona ide svaki 6 mjeseci. Lijeka za multiplu sklerozu još nema, no svake godine na sreću na tržište dolaze lijekovi za usporavanje bolesti koji su obećavajući i daju dobre rezultate u sprječavanju progresije, što je na prvom brodskom MS Talku prošle godine istaknuo i dr. Mario Habek. Prije kad nije bilo lijekova, rađene su studije prirodnog tijeka bolesti multiple skleroze. Ako se multipla skleroza ne liječi, za 20 godina preko 60% bolesnika koristi pomoć pri hodu. Znači nakon 20 godina. U San Francisco je sad rađena studija na velikom broju bolesnika od kojih je 70% primalo samo interferon ili kopakson, znači samo 2 lijeka. I nakon 20 godina samo 15% je koristilo pomoć pri hodu. Za 10 godina ja vjerujem da će kad imamo svoju novu terapiju taj postotak biti 5. Upravo je stručni tim doktora Habeka uz Savez društava Multiple i udrugu MS Team Hrvatska najzaslužniji za mijenjanje smjernica u liječenju. Prema podacima iz KBC-a Zagreb, liječenih pacijenata prije je bilo tek 20%, dok je taj postotak danas narastao na oko polovicu oboljelih. Nažalost, raste i broj novo oboljelih, pa i u Brodsko-posavskoj županiji. Mi imamo trenutno 92 člana, svakim danom se pojavljuje netko novi, to nisu svi oboljeli, da se razumijemo, to je onaj samo ko se želi prijaviti u udrugu, da bude član. Svaki dan se pojavljuje sve više oboljelih i nažalost sve mlađi. Kriteriji za liječenje su promijenjeni, lijekova za usporavanje bolesti na tržištu je iz godine u godinu sve više, no s brojnim problemima oboljeli se i dalje susreću svaki dan. Jedan od njih, kako s multiplom pronaći posao. Recimo ima dosta mladih koji su dobili dijagnozu i pokušati tu nešto napraviti da se oni lakše dođu do radnog mjesta, možda napraviti nekakva radna mjesta koja njima odgovaraju, koje oni mogu raditi, tako da bi i oni bili normalno uključeni u posao. Jer cilj je nama svima da ostane se što duže radno sposoban, a oboljeli s multiplom mogu biti radno sposobni dosta dugo. Svaki novi lijek za usporavanje tijeka bolesti dobra vijest za oboljele, no i nova nada da će stručnjaci pronaći lijek protiv upalne demijelinizacije koja oboljelima donosi niz simptoma od vrtoglavice, gubitka ravnoteže, problema s osjetima, vidom, gubljenjem snage u ekstremitetima do težih tjelesnih oštećenja koja uzrokuju invaliditet. Znanost je, tvrde oboljeli, na njihovoj strani.